Jel sad bi onda se dodatno objašnjava nakon svega? Dakle, nije me iznenadilo, odgoda glasanja je nastavak izrazito neodgovornog instrumentaliziranja ove teme u svrhu prije svega osobnog sukoba, rekla bih, a onda i predizborne kampanje. Dakle, da se toj temi pristupalo odgovorno, onda bi se za početak barem pokušalo da se usuglase dvije najvažnije i najviše funkcije u ovoj zemlji, a ako do toga nakon pokušaja, kojeg isto nismo vidjeli, ne bi došlo, onda bi se valjda saborskim zastupnicima pristupilo sa dužnim poštovanjem i odgovornošću da im se prenesu sve relevantne informacije, a ne da mjesec dana u javnom prostoru imamo takvu buku da sada da pitate građane po cesti, 50% ih misli da hrvatski vojnici trebaju ići na ukrajinsko bojište, a 50% ih misli da su svi oni koji za to neće dignuti ruku za izlazak Hrvatske iz NATO-a. I jedno i drugo je potpuna laž. I za tu buku je prije svega zaslužan Andrej Plenković, iako ni drugom brdu, rekla bih, ona nije bila mrska i itekako je išla na korist. Do te mjere da se postavlja pitanje za koga Andrej Plenković navija na ovim izborima, jer vidimo da je Primorca pustio niz vodu. Je li na vaš stav stranke utjecao jučerašnji istup pomoćnika glavnog tajnika NATO-a u vezi aktivnosti u satu, gdje on objašnjava da se ne ide u Ukrajinu? Da, gdje se tvrdilo da nitko ne ide prvo, podsjetit ću vas od strane HDZ-a, da ne ide nitko, a onda je ispalo da ipak idu časnici za vezu i da postoji određena administracija koja će biti u Ukrajini unutar ove misije. Dakle, to smo saznali, podsjetit ću vas, na usred saborske rasprave, usred gdje ministar Anušić dva dana ni na odboru ni na saborskoj raspravi nije smio odgovoriti na to pitanje, nije smio imati zatvorenu sjednicu odbora, a onda se informacija naglo deklasificirala baš evo u Petrinji, odakle je Plenković poručio da će se i to dogoditi i zapravo poklopio i svog ministra, a bome i svog predsjedničkog kandidata. Mi smo pažljivo slušali i što je rekao jučer, što je rekao on, dakle, NATO-ov čovjek jučer, i slušat ćemo i na novom odboru. A onda ćemo, naravno, usuglašeno unutar kluba, unutar stranke, donijeti odluku. Ali ja zaista želim reći da ovaj način baratanja s ovakvom temom, to je važna tema, ona je važna, važne su i hrvatske obaveze u međunarodnim savezima, važna je naša nacionalna sigurnost i važna je naša solidarnost prema zemlji koja je napadnuta, oko čega nemamo dileme i koju Hrvatska već pomaže i treba nastaviti pomagati. Ali način na koji se ova tema zloupotrijebila, način na koji ona u fokusu javnosti već mjesec dana, a da ponavljam, ogroman dio te javnosti i dalje ne zna što su točne, što su netočne informacije, način na koji se očekivalo od saborskih zastupnika da glasaju o tom pitanju, a bez informacija koje su imali i predsjednik države, i predsjednik vlade, i ministar obrane, pa se onda pod pritiskom od te ideje odustalo, pokazuje koliko se neozbiljno i neodgovorno vodi politika u ovoj zemlji i koliko se instrumentalizira isključivo, ja bih sad ponavljam opet rekla, u svrhu osobnog sukoba, a onda i predizborne kampanje. Da se glasalo sutra... Da nemate, s obzirom da ste rekli da ćete tek donijeti odluku na klubu, da definitivan stav još niste zauzeli. Pa obzirom na to da ćemo navodno čuti još neke nove informacije, bilo bi neodgovorno da smo ga zauzeli. Mislim, glasanje je trebalo biti sutra, sigurno ste se međusobno dogovorili kako bi glasali da je sutra. Dakle, u ovom času, s obzirom na ono kako se do sada vodila politika, mi sigurno ne bismo bili za, obzirom na sve što nam je prezentirano i na neozbiljnost. A kako će se dalje odvijati situacija, vidjet ćemo kroz idući tjedan. Ja nisam čula da je najavljeno kada će glasanje biti. Možda je pitanje za Plenkovića zašto se požurio. Ja ću vas podsjetiti, iako je HDZ, dakle, njihov predsjednik odbora za vanjsku politiku, a potom i ministar koji je to poslije demantirao, tvrdio da su sve druge zemlje već donijele odluku da šalju svoj personel u logističke centre, prema onom zadnjem što sam ja pročitala od njemačkog ministra obrane, tek je 9 zemalja donijelo tu odluku, pa je pitanje 9 od 32, odnosno 10. je Mađarska koja je rekla da neće. Pitanje je zašto se Hrvatska tako žuri za premijera i zašto mu je to tako važno da je to bude u fokusu javnosti ovih dana, a ne primjerice spremanje novog prosvjeda umirovljenika i tako dalje.